Mi smo na meni najljepšem mjestu na svijetu. Nalazimo se u općini Dobretići. Ja sam se vratio prije 12-13 godina. Slušajte, ja volim ovaj kraj, volim ovaj narod ovdje. Pa život da je nešto posebno, ekstra dobar nije, ali lijep je život. Živit se može ovdje. Vidiš, Bogarati, da si jedva s autom došao tu ovdje. Rupe jedva bi tenko bi ovdje prošla, kamo auta moga. Izlazimo na regionalni put. Dobretići, Travnik, Jajce. A isto da je šumski. Snijega po metri i po dva bude da bez džipova ne mreš makiti, razumiješ? Nemaš malo auto ti ovdje, mrtvo skroz. Pa, sad smo trenutno u selu Bunaru. Evo, bavim se poljoprivredom, trgovinom i tako. Perspektive ima, bilo bi s moje strane nepošto reći da nema. Ima perspektive, znate. Evo, mi imamo sad ovdje obitelji, do duše možemo ih pobrojiti na prste jedne ruke, ali imamo ljudi koji žive, rade. Ovo danas mi slavimo i prisjećamo se svih naših dragih, onih koji su dali nešto najljepše, najveće i najvrijednije što su imali, svoj život. Danas je 21. obljetnica poginulih branitelja. To je jedna od najvrletnijih župa naše bosanske provincije, Franjevačke provincije Bosne Srebrene. Onda su čitavo pogađa iz Kosmosa, iz podne stijene. Tu je živio najdobrostan.